Drugo pitanje, ovo smo primili putem pošte, što nam nije toliko često slučaj u zadnje vrijeme, no vidimo da nam još uvijek neki pitanja šalju i na taj način i to nam je drago vidjeti. Dakle, to je pritužba na buku koja stiže iz Lošinjskog brodogradilišta. Oni kažu, dakle, obratili su nam se stanari okolice brodogradilišta, oni tvrde, mi stanari koji živimo u blizini brodogradilišta u Malom Lošinju želimo da se ova pritužba pročita i da se zatraži odgovor na pitanja koja nas muče već duži niz godina. Naime, radi se o tome da je nemoguće normalno živjeti i boraviti u svojim kućama i okućnicama radi buke koju stvara brod vezan na kraju rive u brodogradilištu u Malom Lošinju. Navedeni brod nije spojen na struju, nego ima non-stop upaljene motore koji stvaraju nesnosnu buku. Od prije par dana se motori gase preko noći, ali ostaje i dalje ta buka. Slične probleme sa upaljenim brodskim motorima trpimo već godinama. Na kraju rive, prema jahting klubu, stoji brod već skoro godinu dana, na njemu se ne radi ništa, ispojen je na struju i ne stvara buku, a brodovi koji imaju upaljene motore se redovito vežu prema gradu. Sve je to iz razloga što brodogradilište ne želi stvarati buku turistima u jahting klubu i ometati iste, a nas ostale građane truju bukom motora i svim drugim radovima. Sa strane doka prema jahting klubu su napravili vodeni zid, tako da sav otpad i prljavština uslijed pjeskarenja ne smeta gostima jahting kluba, a nas građane tko šiša. Čak se i na to ne žalimo, međutim to što ne žele spojiti brodove na struju je vrhunac bezobraštine i bahatosti. Nema nikakvog opravdanja da se to ne napravi sa svakim brodom koji se veže u brodogradilištu, ali očito se to ne želi napraviti osim u slučaju zaštite gostiju u jahting klubu. Sve se da riješiti jednim kompromisom i sa malo razumijevanja. Godinama smo se žalili na navedenu buku turističkoj zajednici i ostalim službama, međutim pomaka nije bilo. Ovdje se ne radi samo o tome da se nanosi šteta turizmu Lošinja, nego se radi i o tome da se i zimi ne može normalno živjeti radi buke motora brodova koji se ne spajaju na struju. Ovdje se radi i o onečišćenju okoliša o kojem nitko ne govori. Dosta godina kruži priča da brodogradilište naplaćuje enormno skupu struju brodovima, te je to razlog što imaju upaljene motore. Smatramo da stvarno nije normalno da se u 21. stoljeću brodovi ne mogu spojiti na struju, naprosto ne možemo prihvatiti činjenicu da brodogradilište baš ništa desetljećima ne poduzima po tom pitanju. Biće stvarno žalosna činjenica da se kao stanari moramo obratiti nadležnim inspekcijama umjesto da se sve riješi jednostavnim spajanjem brodova na struju. Dakle, sukladno svemu navedenom, tražimo od Lošinjske plovidbe odgovor da li misli riješiti ovaj problem, te tražimo odgovor od turističke zajednice i grada Malog Lošinja što se do sada poduzimalo i što mogu učiniti sukladno svojim ovlastima i mogućnostima. Srdačan pozdrav, stanari okolice brodogradilišta. Eto, čuli smo što muči stanare koji žive u blizini našeg otočnog brodogradilišta. Njihove pritužbe, kritike i pitanja ćemo proslijediti kao što su zatražili i Lošinjskoj plovidbi i gradu i turističkoj zajednici, pa ćemo vidjeti što oni kažu. Možda se doista može naći neko kompromisno rješenje da svi budu na koncu zadovoljni. Ja vjerujemo, evo, kao i za prva dva pitanja, da ćemo odgovor imati spreman za tjedan dana.